godina nakon polaska u prvi razred osnovne škole još uvijek pamtim prvi dan i svoju prvu učiteljicu. Pretpostavljam da je sa svom djecom tako, a evo u susret novoj školskoj godini ja sam došla do osnovne škole Nikola Tesla da upoznam prvu učiteljicu koju će prvačići upoznati ovdje. Sa mnom je danas Vita Todorović, nastavnik razredne nastave i učitelj za djecu od prvog do trećeg razreda. Vita, dobar dan. Dobar dan. Evo ja rekoh, prva učiteljica koju će djeca vidjeti kada dođu ovdje, ali mi ćemo popričati oko mnogih stvari vezano uopšte za učitelje i za te naše male đake koji se pripremaju ovo za koji dan da krenu u školu. Ono što me zanima to je taj neki odnos Montessori učionice. Šta je Montessori učionica i kako Montessori učionica izgleda? Montessori učionica je prostor u kome je dijete u fokusu. Sve što se nalazi u učionici prilagođeno je djetetu, njegovom uzrastu, njegovim mogućnostima. Namještaj u Montessori učionici prilagođen je dječjem uzrastu. Pokretan je, stolovi i stolice su prilagođene uzrastu djeteta, nema učiteljske katedre, Montessori materijali raspoređeni su po niskim otvorenim policama. U učionicama djeca se slobodno kreću i sami biraju materijal za rad. Upravo ta sloboda kretanja po učionici omogućava djeci da zadovolje svoju prirodnu potrebu za kretanje. Upravo ta sloboda kretanja i slobodan izbor materijala na kojem će raditi omogućava djeci da prirodno uče i samostalno radi. Šta su to materijali? Koji su u stvari materijali koji se koriste? Da li su to neki didaktički alati koji pomažu savladavanju gradiva ili... Jer nekako sada nama sa strane to djeluje kao da su to neke igračke, u stvari to nisu igračke. Ne, kao što ste rekli, to su upravo didaktički materijali. Znači, mi ćemo naše Montessori materijale koristiti kao didaktički materijal kojim će djeca na lakši i njima prirodniji i bliži način usvajati nastavne sadržaje koji su predviđeni nastavnim planom i programom Republike Srpske. Svi materijali su postavljeni na policama učionice i djeca samostalno biraju čime će se baviti. Naša učionica je opremljena sa više od 300 različitih materijala. Svi ti materijali imaju svoje određeno mjesto na polici. Djeca vrlo brzo usvoje taj red, ali i uoče kada je narušen red, kada neko stavi materijal na mjesto koje nije odgovarajuće. To samo, ne samo da narušava red učionice, već narušava i unutrašnji red djeteta. Zbog toga mi u učionici imamo određena pravila koji se pridržavamo, koji se pridržavaju svi koji borave u učionici. Jedno od osnovnih načela rada jeste da dijete slobodno radi, slobodno se kreće po učionici, bira materijal kojim će se raditi, sve dok ne ugrožava prava drugih da koncentrisano radi ili ne djeluje destruktivno ili opasno po sebe, druge ili okolinu. Vita, obzirom da nema učiteljske katedre, znači nema onog visokog stola koji mi svi posmatramo, kakva je uloga učitelja uopšte u učionici i na koji način učitelj radi sa djecom? Za razliku od tradicionalnih škola, učitelj, Montessori učitelj nije klasični predavač. Njegov zadatak je da posmatra dijete, da uči koje su njegove trenutne potrebe, interesovanje, koje su njegove trenutne razvojne mogućnosti. Na osnovu toga učitelj priprema materijal koji je zapravo rezultat trenutnog interesovanja i razvojnih mogućnosti učenika. Učitelj ima ulogu da bude veza između djeteta i pripremljene okoline. Znači, njegov zadatak je da poveže dijete sa pripremljenom okolinom, a zatim da se povuče, a dijete nastavlja samostalno da radi. Znači, posao učitelja, vidim, tu je dosta i zabavan i interesantan, kao i taj rad sa djecom. Evo, Vita, za kraj da nam se i vi predstavite, da znamo ko je to ko radi sa dječicom od prvog do trećeg razreda osnovne škole Nikola Tesla. Ja sam Vita Todorović, po zanimanju sam profesor razredne nastave, posjedujem radno iskustvo u nastavi kao učitelj u redovnom nastavnom procesu, ali i kao voditelj u produženom boravku. Moram vam priznati da je rad sa djecom oduvijek bio nešto što je mene privlačilo, zato sam sada tu gdje jesam. Pored
svih ostalih kvaliteta koje učitelj treba da posjeduje, mislim da je ta ljubav ključna, ljubav prema radu i djeci, ali izdvojila bih i kreativnost. Kad smo kod kreativnosti, napomenula bih da sam sa učenicima iz škole u kojoj sam prethodno radila učestvovala na konkursu Otpadom ukrasi, planetu spasi, gdje smo osvojili prvo mjesto. Nadam se da ćemo i u ovoj školi nastaviti nizati slične uspjehe. Radujem se početku nove školske godine i jedva čekam da upoznam nove drugare. Hvala puno na ovim informacijama, evo, i ja vam želim puno sreće, početak školske godine, evo, za par dana, pa drugari stižu. Hvala vam, hvala što ste me ugostili u vašoj emisiji. Hvala na informacijama.